Bog ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas sam za vas pripremio trening koji ćete moći izvoditi kod kuće u samo jedan rekvizit. Giriju. Zašto girija? Pa iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Samo s jednom girijom možete izvoditi široki spektar vježbi koje su vam više nego dovoljne za vaš napredak. Pokazat ću vam pokrete koje bi vaš trening trebao sadržavati. Zatim ćemo za svaki taj pokret odrediti dvije vježbe, jednu za početnike i jednu za napredne vježbače, te ćemo za svaku vježbu navesti pravilnu izvedbu, uobičajene greške i na koji način te greške ispraviti. Nakon što pogledate ovaj video i naučite sve stvari koje ću vam u njemu pokazati, moćete samostalno kod kuće izvoditi ovu vrstu treninga i na taj način imati dobre rezultate. Prvi pokret koji treba biti uključen u svaki dobar trening je hip hinge, odnosno potisak s kukovima prema nazad. Drugi pokret koji treba biti u vašem treningu je pokret potiska, odnosno push, gdje odgurujete opterećenje od sebe, bilo da se radi u horizontalnoj ravnini ili u vertikalnoj ravnini. Treći pokret koji trebate uključiti u vaš trening je pokret čučnja. Tu ne mora biti konkretno sam pokret čučnja, nego se čučanj odnosi na pokret kod kojih se kretanje događa istovremeno u zglobu kuka i u zglobu koljena. Četvrti pokret koji treba biti sadržan u vašem treningu je pokret povlačenja, odnosno pull pokret, gdje u vježbi povlačite opterećenje prema sebi, bilo da se radi u vertikalnoj ravnini ili u horizontalnoj ravnini. I peti pokret idealno bi bilo da je neka verzija nošenja, odnosno carry, ali s obzirom da radite trening kod kuće i malo bi bilo nezgodno hodati u krug u sobi, a sumnjam da imate dnevnu sobu dugačku 20-30 metara, taj ćemo pokret zamijeniti vježbom za core u kojoj ćete također uključiti mišićne skupine na sličan način koje bi se uključivali da radite vježbu prenošenja, odnosno carry. Sada ću vam demonstrirati svaki pokret posebno, opisati neke ključne stvari i vježbe koje u taj pokret spadaju. Ok, idemo redom. Kao što smo rekli, prvi pokret je hinge, odnosno potiskivanje kukova prema nazad. Ono što je specifično za taj pokret je da se on odvija dominantno u zglobu kuka, dok se kretnja u zglobu koljena svodi na minimum. Pa bi to izgledalo ovako. Kao što možete vidjeti u ovoj poziciji, koljena su mi minimalno savijena, dok su kukovi maksimalno potisnuti prema nazad. Ako gledamo da su kukovi u početnoj poziciji ovdje, u završnoj poziciji su oni nekih 30-40 cm potisnuti prema nazad. I naprijed. Sve vježbe koje imaju ovaj način pokreta u svom izvođenju su vježbe dominantno hip hinge. To su sva mrtva dizanja, bilo da radite mrtvo dizanje na ravne noge ili da radite klasično mrtvo dizanje. Također vježba swinga, good morning ili slično. Je položaj leđa tijekom pokreta, pa leđa nisu dovoljno zategnuta, nego su zaobljena, što bi izgledalo ovako. Možete vidjeti grbu na mojim leđima, što nije toliki problem kad nemate opterećenje. Međutim, kad u jednom trenutku utezi dođu u ruke, to će stvarati ogroman stres na vašu lumbalnu kralježnicu i na diskove koji se nalaze između kralježaka. To želimo izbjeći jer je to jedna od jako opasnih stvari koja vas može ozlijediti. Druga pogreška kod hip hinge je položaj glave, pa bi loša varijanta izgledala ovako. Osim što ovo čudno izgleda, također je i loše za vašu vratnu kralježnicu,
koja je u prevelikoj ekstenziji i taj način stavljamo preveliki stres na vratne mišiće. Kako bi to ispravili? Jednostavno, bradu pomaknemo prema prsima, tako da nam glava bude u produžetku tijela. Pa bi brada na izlazu izgledala ovako. Treća greška koja se javlja, koja nije toliko opasna što se tiče ozljeda, ali ako je radite, nećete jednostavno dobro aktivirati mišiće koji se s ovim obrascom pokreta trebaju aktivirati. A ona bi bila prevelik pokret u zglobu koljena. Pa bi to izgledalo ovako. Na ovaj način previše opterećujemo mišiće prednje strane nadkoljenica, odnosno kvadricepsa, što nije cilj ovog obrasca pokreta. Cilj ovog obrasca pokreta je aktivacija zadnje lože, stražnice i leđa. Kako bi to ispravili, iz ovog pokreta jednostavno prebacujemo težinu na pete i okružamo koljena skoro do potpune ekstenzije. Pa bi pravilan pokret izgledao ovako. To bi bile tri najčešće greške koje se javljaju kod hip hinge. Kako treba disati kod hip hinge? Tijekom spuštanja udišemo, a tijekom podizanja izdišemo. To bi bilo globalno pravilo. Međutim, kada opterećenje se uključi u igru, udah bi bio u prvoj trećini gornjeg dijela pokreta, znači imate udah, i dalje držite stisnuti trbušni zid. Tijekom ostatka pokreta nema disanja i također zadnja trećina je izdah, ali trbušni zid i dalje ostaje čvrst. Sljedeća na redu je vježba potiska. Potisak može biti u horizontalnoj ravnini ili može biti u vertikalnoj ravnini, bilo da se radi o potisku dolje ili iznad glave. Vertikalni potisak je obrazac pokreta kod kojeg opterećenje guramo iznad naše glave. Kako bi to bilo sigurno, moramo zadovoljiti prvo neke preduvjete. Prva i osnovna stvar je da vam je stav stabilan. Stav treba biti otprilike u širini kukova sa prstima lagano okrenutim prema vani. Vi s obzirom na svoje individualne karakteristike možete stati malo šire ili malo uže. Druga stvar, noge trebaju biti potpuno opružene u zglobu koljena i kvadricepsi trebaju biti potpuno zategnuti. Treća stvar je gluteusi, odnosno stražnica, mora biti cijelo vrijeme aktivirana, znači cijelo vrijeme lagano stišćete stražnicu. Pokret koji će vam pomoći stabilizirati zdjelicu i stiskati stražnicu i kvadriceps je cijelo vrijeme stopala, zamislite da rotirate prema van, kao da želite napraviti ovo sa oba stopala, ali dok gurate u pod, znači cijelo vrijeme pokušate otvoriti prste prema van. Na taj način ćete puno bolje aktivirati noge i stražnicu. To bi bila baza koja vam je potrebna da bi sigurno potiskivali uteg iznad glave. Sljedeća stvar je trup. Trup mora biti aktiviran. Kod svih vježbi kor uvijek mora biti aktivan. Bilo da vi udišete ili izdišete, ovaj dio tijela nikad ne možete opustiti. Zašto? Da još jednom ponovimo,
Kada god imate opterećenje koje držite ili koje potiskujete, stvaraju se kompresijske sile na vašu kralježnicu. Ukoliko ne aktivirate mišiće, silu će preuzeti vaše pasivne strukture, odnosno kralježnica i diskovi, što želite izbjeći po svaku cijenu. Malo ću kleknuti da se vidimo. Kada potisnete uteg, dlan vam treba doći iznad ramena, a glava gleda naprijed. I spustimo uteg. Disanje kod vertikalnih potisaka. U donje poziv udahnete i prije nego što krenete potiskivati, imate kratki izdah koji će još bolje aktivirati vaš kor i potiskujete, s tim da u zadnjoj trećini ide lagani izdah. S izdahom još više gurate pupak prema kralježnici, na taj način aktivirate vaš kor, jer ste u ovoj poziciji pod najvećom šansom za neku ozljedu. Zatim spuštate uteg i udahnete. Ključna i najveća pogreška koja je ujedno i najopasnija je loša aktivacija kora. Ne mogu to naglasiti dovoljno puta. Ono što se događa kod većine ljudi kad potiskuju nešto iznad glave, da se uviju u donjem dijelu leđa, a da se trbušni zid opusti. Pa bi to izgledalo ovako. Znači, ovo nije nikako poželjna poza u kojoj se želite naći. Gdje su leđa ekstremno zategnuta i osjetite napetost u donjem dijelu leđa, rebra su isturena prema naprijed, a trbušni zid je neaktivan. Na taj način prizivate ozljede u donjem dijelu kralježnice, odnosno te kompresijske sile koje se javljaju na diskovima. Kako bi to ispravili, ključno je dobro aktivirati noge i stražnicu, što smo objasnili na početku videa, i imati pravilan obrazac disanja. Znači, kad udahnete i napravite lagani, cilj vam je spustiti rebra prema dolje, lagano podvući zdjelicu aktiviranjem trbuha, gurati pupak prema leđima. Na taj način ste osigurali ovaj dio. I tek onda ide potisak uz lagani izdah. Pazite kad izdišete, u tom trenutku se najčešće zna dogoditi da popusti poza. Druga greška je potiskivanje utega ispred ramena umjesto iznad. Pa bi to izgledalo ovako. Kako bi to ispravili, jednostavno morate potiskivati uteg iznad ramena. Ovo je dobra pozicija, ovo je loša pozicija. Ako ne možete potisnuti uteg točno iznad ramena, onda vrlo vjerojatno imate problema sa mobilnosti u ramenu, pa trebate poraditi na tome. Treća greška je položaj glave tijekom izvođenja vježbe, a mogu se javiti dvije stvari. Prva je da tijekom potiska glavu zabacujete unazad. A druga greška je da glavu gurate prema naprijed. Pravilna izvedba je kao i kod svih vježbi da glava ostane u neutralnom položaju, odnosno u produžetku tijela. Pa bi to izgledalo ovako. Međutim, kada potiskujete šipku, ne možete ostaviti glavu u toj pozi, jer bi se udarili u bradu. U tom slučaju treba izmaknuti glavu prema nazad, a zatim je odmah vratiti prema naprijed. To ću vam demonstrirati sa štapom. E sad, zamislite da imate šipku i da želite potisnuti ramo prema gore, smeta vam brada. Logično je da glavu pomaknete prema nazad dok šipka ne pređe i odmah vraćate glavu u prirodan položaj. Kada vraćate dolje, ista stvar.
stanete ili preusko ili preširoko. Također, držite koljena savijena ili stražnicu prema iza. Pravilna izvedba bi bila optimalna širina stava, opružene noge, stisnuti kvadricepsi, podvučena i stisnuta zdjelica. Dobro uvježbajte pokret, pogotovo disanje i položaj zdjelice i tek onda progresirajte na veće težine. Sljedeći obrazac pokreta koji nam je na redu je obrazac čučnja. Za razliku od hip hinge-a, kod kojeg se pokret odvija dominantno u kuku, a minimalno u koljenu, kod čučnja se pokret odvija istovremeno i u koljenu i u kuku i to u maksimalnoj amplitudi. Odnosno, cilj vam je postići maksimalnu amplitudu u zglobu kuka i u zglobu koljena. Što se tiče čučnja, prvo da razvijemo neke mitove. Koljena ne smiju preći preko prsti. Mit. Zašto? Zato što ljudi imaju zdjelicu različite širine i imaju nadkoljenice različite dužine. To da li će koljena preći preko prstiju ili ne, isključivo ovisi o vašoj anatomiji na kojoj vi ne možete apsolutno nikako utjecati. Neko ko ima usku zdjelicu, a ima dugačke nadkoljenice, ne može izvesti čučanj apsolutno nikako drugačije nego da mu koljena pređu preko prstiju. Tako da zaboravite taj mit. Koljena smiju preći preko prstiju, ali u pravilnom načinu izvođenja. Što to znači, to ću vam pokazati kasnije. Druga stvar je dubina čučnja. Dubina čučnja isključivo ovisi o vašim trenutnim sposobnostima i ona će se tijekom vašeg treninga mijenjati. Odnosno, što više trenirate i uz to radite na mobilnosti, vaša dubina čučnja će biti sve bolja. Kako možete odrediti svoju dubinu čučnja? Pa dubina čučnja je određena s tim u kojem trenutku se vaša leđa počinju savijati, odnosno u kojem trenutku vam se zdjelica počinje podlačiti. Kako idemo čučanj, vidite da su mi leđa ravno i da je zdjelica u određenoj poziciji. Zamislite ovdje jednu dužinu. Kada dođem do određene dubine, zdjelica će se početi podlačiti, odnosno počet će se rotirati prema naprijed. Trenutak u kojem se vaša zdjelica počne podlačiti je vaša krajnja dubina u koju možete čučiti. Sada kada to znate, jednostavno eksperimentirajte sa širinom stava. Probajte uzeti uski stav, u širini ramena recimo da su pete, i zatim lagano po par centimetara ga širite i napravite nekoliko čučnjeva i nađite onaj čučanj u kojem se vaša zdjelica najkasnije počne podvijati, jer je to čučanj u kojem možete postići najveću dubinu i vrlo vjerojatno je to čučanj koji anatomski odgovara vama. Držite se tog stava, a kako trenirate, vaša dubina čučnja će ići sve dublje. Treća stvar, čučanj je nezdrav, šteti vašim koljenima i slično. Glupost. Bilo koja vježba najjednostavnija, recimo krančevi, su štetni ako ih izvodite krivo. Prva je svakako loša pozicija leđa, odnosno da vam tijekom pokreta leđa nisu zategnuta, pa bi to izgledalo ovako.
Kako bi tu grešku ispravili, potrebno je zategnuti lopatice, isprsiti se i cijelo vrijeme držati napetost u leđima, odnosno zatezati leđne mišiće. Vježba koja vam može pomoći u tome da bolje aktivirate leđne mišiće je da podignete ruke s mladnima lagano iznad glave. Na taj način ćete aktivirati srednji i gornji dio leđa. Druga najčešća greška je pozicija koljena, odnosno koljena tijekom pokreta idu unutra. To bi izgledalo ovako. Kako bi ispravili ovu grešku, sve što morate napraviti je gurnuti koljena prema van. Odličan pokazatelj su vam prsti na stopalima. Koljena uvijek moraju biti usmjerena na pravcu koji ostavljaju stopala. Znači, ako su prsti usmjereni ovako, koljena moraju biti usmjerena tako. Ako su prsti rotirani van, koljena moraju biti rotirana u smjeru prsti. Treća greška se javlja u samom početku pokreta. Odnosno, kada pokret krenete prvo u zglobu koljena umjesto u zglobu kukova. Pa bi to izgledalo ovako. Kako bi to ispravili, potrebno je da u trenutku kada krenete izvoditi čučanj, prvo lagano potisnete kukove prema natrag i u tom trenutku krećete savijati koljena. Pa bi to izgledalo ovako. Na taj način podjednako raspoređujete silu na mišiće koje okružuju zglob kuka i na mišiće koje okružuju zglob koljena. Ako krenete prvo s koljenima naprijed, stavljate preveliki stres na mišiće kvadricepsa, a druga stvar, potencirate odvajanje pete od poda. Ako gurnete kukove nazad, težina se podjednako raspoređuje na sve mišićne skupine. Opterećenje, odnosno vaš oslonac, uvijek treba biti na stražnjoj strani stopala, odnosno na stražnjoj polovici, s tim da prste uvijek gurate u pod, pogotovo palac, jer vam to daje stabilnost stopala. I još jedna greška koja se javlja, kao i kod svih vježbi, je položaj glave. Glava, kao što smo već rekli, mora uvijek biti u neutralnom položaju u odnosu na tijelo, to jest u produžetku kralježnice. Greške bi bile pogled prema podu ili pogled prema stropu, pa bi to izgledalo ovako. Obično ljudi kad tek počne izvoditi čučanj, žele gledati u svoje stopala da vide da li rade pravilno i gledaju prema podu. To je loše, jer čim spustite glavu prema dolje, automatski leđa slijede. Druga stvar je pogled prema gore. Pravilna lekcija, pogled je usmjeren ravno ispred vas. Kad ste dolje, ne gledate ravno ispred vas, nego otprilike pod par metara ispred vas. Neka vam vodilja bude da nikad ne trebate osjetiti stres na vratnoj kralježnici. Sljedeći obrazac pokreta je
povlačenje, odnosno pull. Što se tiče pravilnog izvođenja, možete pogledati moj video koji sam postavio na YouTube o veslanju u sjedećoj poziciji, jer sva pravila vrijede i za sva ostala veslanja. Ovdje ćemo samo ukratko ponoviti na što se trebate orijentirati. Prva i osnovna stvar kod veslanja je povlačiti lopaticama, a ne rukama. Što to znači? To znači da se prvi pokret treba odvijati uz globu lopatica, pa bi to izgledalo ovako. Samo povlačite lopaticama, gdje povlačite vaše ramena nazad i dolje. I tek onda nastavite povlačiti s rukama dok osjetite maksimalno stiskanje lopatica. U cjelovitosti taj pokret bi izgledao ovako. Druga stvar na koju morate paziti, što sam ujedno spomenuo u prethodnoj stvari, je da ramena idu prema natrag i dolje. Nikako tijekom povlačenja ne dizati ramena prema gore. Kada ste na početku pokreta, udahnete, napunite pluća sa zrakom, povlačite, nema disanja, i kad vraćate je, izdah. Znači udah, nema disanja, izdah. Udah, nema disanja, izdah. Bitno je naglasiti da u trenutku kada izdahnete, ne napravite ovo. Cijelo vrijeme, kao i kod svih vježbi, aktiviran je kor, odnosno trbušni, dubinski mišići i leđni, i tijelo je čvrsto i uspravno. Treća stvar, leđa tijekom cijelog pokreta moraju biti zategnuta. Znači, ni u jednom trenutku nemate pogrbljena leđa, nego ste zategnuti. Bilo da ste u ovoj poziciji, kod veslanja, uvijek leđa trebaju biti zategnuta. Stav kod veslanja u pretklonu je sličan stavu hip hinge-a, odnosno cijelo vrijeme ste u ovoj poziciji. Stražicu gurnete nazad i opterećenje postavite na pete. Na taj način vam je dominantna težina na stražnici i nogama. Koljena stavljate mrvicu više nego kod hip hinge-a, kako loža ne bi previše bila napeta, nego raspodijelite težinu. Tu je bitno da glasite da je cilj vježbe veslanje, odnosno aktivacija leđne muskulature, a ne nogu. Tako da svaka prevelika napetost u nogama ili stražnici ili donjem dijelu leđa rezultira prevelikom aktivacijom centralnog živčanog sustava i na taj način ćete imati manje snage za povlačenje s leđima i rukama. Druga stvar, kad povlačite uteg iz ove pozicije, nemojte cijelo vrijeme statički stajati u ovoj poziciji, što bi značilo povlačiti i stajati. Jer ćete na taj način stavljati puno veći stres na mišiće koji drže posturu. Ono što trebate napraviti je dinamički se gibati lagano gore dolje s utegom. Na ovaj način puno manje stresa stavljate na mišiće koji trebaju stabilizirati pokret i puno bolje se možete usredotočiti na mišiće leđa i ruku, odnosno mišiće koje izvode pokret povlačenja. Jedna od varijanti je da su vam noge preokružene, pa vam je preveliki stres na zadnju ložu. A druga je da su vam koljena previše savijena, pa vam smetaju u pokretu. Idealna pozicija je pozicija hip hinge-a, s tim da malo više savijete koljena. Druga greška koja se često javlja je da ste cijelo vrijeme statički u poziciji, što će vam neku ruku otežati izvođenje veslanja. Kako bi to ispravili? Jednostavno ubacite mali dinamički pokret uz glavu kuka. Treća greška, kao i u svakoj vježbi, je pozicija glave. Loša varijanta je da je glava usmjerena prema gore. Kako bi ispravili ovu grešku, jednostavno pogledajte u pod ispred sebe. Još jedna od grešaka je vezana uz oslonac na stopalo, odnosno puštate da vam težina prelazi na prednji dio stopala umjesto na pete.
Kako bi ispravili tu grešku, jednostavno težinu prebacite na pete. Težina najčešće ide na prste, kada je kombinirate sa jednom drugom greškom, odnosno previše koljena gurate naprijed, onda vas težište prebacuje prema naprijed. Tako da ako vam težina prelazi na prste, provjerite svoja koljena. Moguće da ih samo trebate opružiti i gurnite stražnicu nazad, na taj način će vam težina automatski se prebaciti na stražni dio stopala. Što se tiče disanja, što se tiče pokreta u lopaticama, sva pravila vrijede kao i kod vježbi koje sam objasnio u sljedećem veslanju, pa svakako pogledajte ako do sad niste. Stavit ću link negdje na video. Još jedna greška koja se javlja je smjer povlačenja utega. Loša varijanta bi bila da uteg povlačite prenisko ili previsoko. Obično ljudi ga povlače previsoko, pa to izgleda ovako. To rezultira savijanjem u zglobu šake, zato što ne možete prirodno povući uteg tu. Kako bi grešku ispravili, uteg trebate vući nešto niže, odnosno kako bi vam otprilike nadlaktica i podlaktica činili pravi put. To nije strogo zapisano pravilo, ali blizu ovog položaja ćete vjerojatno osjetiti najbolju aktivaciju leđa, pa probajte krenuti odatle. To bi bilo sve što se tiče povlačenja. Još jednom, pogledajte video koji sam objavio na YouTube vezano u sljedeće veslanje, gdje sam malo detaljnije objasnio sam pokret i stvari na koje morate paziti. Peti obrazac pokreta, odnosno peta vježba koja će biti uključena u trening je aktivacija kora, odnosno dubinskih, trbušnih, ležnih mišića i mišića zdjelice. Funkcija kora je da kvalitetno prenosi silu iz donjih ekstremiteta u gornje. Dobrom aktivacijom kora spriječavate ili smanjujete djelovanje sila na pasivne strukture kralježnice, odnosno kralješke, diskove i ligamente.